Dobar dan, javljamo se uživo iz Valencije. Ženska rukometna reprezentacija je upravo pristigla. Ovdje je naime vrijeme predivno, nekih ugodnih 20-24 stupnja. Pozdravljamo vas sve i javljamo se sa drugom pričom. Kolega u studiju? Da, evo, zadovoljni smo svi kako smo radili pripreme, sretno smo stigli i za par dana evo, već nas čeka prva utakmica i svi jedva čekamo da počne. Može pitanje, mislite li da ćete uspjeti Brazilu sporiti? Naravno da budemo, igramo samo tika taka. Bum, bum, bum. Bum, bum.